Pričati o svjetskoj poznatoj veslačkoj braći Sinković prvo mogli bi na dugo i na široko, a drugo vjerujemo da ni tada sve ne bi uspjeli obuhvatiti. Što su sve oni, sportski heroji, uspjeli napraviti posljednjih sezona? Biti svjetski prvaci, obraniti naslov i apsolutno legitimno već sada najaviti visoke domete na olimpijskim igrama u Riju sljedeće godine. Mogu to zaista jedino istinski prvaci. Puno je bilo emocija, kraj sezona je došao, a to je vrijeme za roštilj s najbližim suradnicima i prijateljima dakako. Ipak najviše vremena s njima, uz naravno njihovu obitelj, proveo je kršni dicmanjec, Nikola Bralić, trener našeg veslačkog dvojca. Pa, s njima je vrlo jednostavno raditi jer imaju jako dobre radne navike, vrlo su talentirani, znači sve ostalo je vrlo lagano. Pa zadovoljni smo ono što smo planirali kad smo iz mlađeg uzrasta prešli u seniore, već u ovoj kategoriji do 23 godine pokazivali su da su pravi, bile su dva puta svjetski prvaci, pa bilo je logično kroz par godina očekivati da će to biti u apsolutnoj kategoriji. Međutim, oni su već osvajali svjetska prvenstva dok su bili mlađi seniori. Pomoćnik ministar sporta zna što znači biti na Olimpu. Tomislav Paškvalin istinski skida kapu uspješnoj braći Sinković. Ogledni primjer hrvatskih sportaša, dosljedni, uporni, vrijedni, kvalitetni. Znaju se upustiti, znaju kupiti ljude oko sporta. Evo, došli smo ovdje stvarno dati podršku. Veličina upravo njihova jednostavnost. Ono što mogu reći isto kao bivši olimpijski pobjednik, samo da imaju sve posloženo i da se iz Rija vrate sa zlatnom medaljom, olimpijskom je stvarno to zaslužio. Igor Boraska bio je član našeg proslavljenog veslačkog usmjerca brončanog iz Sidnija 2000. Drago mi je zaista vidjeti toliki broj mladih u kategorijama kadeta, juniora A, juniora B. Čini mi se da budućnost veslanja još uvijek svjetla, jako je sve teže. I za kraj slavljenici Martin i Valen Sinković. Reminiscencija na proteklo svjetsko prvenstvo i dakako planovi za narednu godinu. Pa sezona nije mogla bolje proći. Ostvarili smo ono što smo ciljali, znali smo da možemo braniti svjetsku titulu i to smo i napravili. Sad krećemo u pripreme za olimpijadu. Za dva tjedna idemo na pripreme i tako dalje. Imamo tešku godinu, tešku sezonu, ali nadamo se da će završiti koji ova. Pa je, meni je naročito drago što su svi stali iza nas. Znači, cijela Hrvatska, iako tu ima naravno i više struja kao u svakom sportu, koji svugdje, stvarno je, koliko vidim, svima drago kad postignemo uspjeh i to nam je veliki vjetar u leđa. Sinković, brother, si do dalje!